Zdravo drugari, evo danas ću da vam pokažem jedan prilično lak tutorial kako da promenite nekome ime na Skype-u. Dakle, evo sad imam lep broj prijatelja sa lepim imenima. Na primjer, ako hoću nekome da promenim kao Urošu, znači ja vidite Ušan Uglješić, on je stari Dušan, ako ste ga nekad vidjeli, samo kliknemo ovdje i promenimo mu ime. Znači, bilo kako vi želite. I tako možete se sestiti s bilo čime, znači odlično je ta stvar, samo morate da imate Skype i vaš account da biste mogli da to radite. Evo kao što vidite, moj drug, promenio sam mu ime. Ako sad dođu, mogu da mu vratim ime. Znači, evo ako se da radi i napišem samo Dead Shadow i gotovo, ostaje Dead Shadow. I kao što ste gledali ovaj tutorial, vidimo se sljedeći put. I naravno subscribe, share, like ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!